U navijačku scenu sam se priključio prije otprilike 5 godina kada sam se učlanio u White Angelse. To je navijačka skupina koja je bodrila NK Zagreb. No, zbog izrazitog nezadovoljstva sa sadašnjim predsjednikom, navijači su odlučili osnovati svoj klub pod nazivom Zagreb 041. Bio sam jako uzbuđen. Nemaš svaki dan priliku osnovati vlastiti klub i sudjelovati u njemu. Svaki klub do sada, većina njih, ima predsjednika, potpredsjednika, članove uprave. Kod nas toga nema jer smo htjeli da apsolutno svi članovi koji podupiru klub sudjeluju u njemu i da napravimo nešto sasvim novo i pozitivno. Zove mi Goran, da li ja mogu probati da bude trenera kao NK Zagreb 041. A onda sam ja pitao u čemu, koji je ovaj klub, kako to klub, kako funkcionira. Bio mi čudno na početak, zato nisam vidio klub koji nema uprava. Ali opet me interesira, zato što ja bi ga želim tako nešto da vidim kako hoće da funkcionira. U Zagreb 041 sam prešao zbog toga što mogu odlučivati o klubu, u svemu vezano kluba. U Zagrebu 041 odlučuju svi, jedan član, jedan glas. Prije sam igrao u Slogi Gredelj, u Podsusedu, u Kromu sam prošao školu nogometa do juniora. Onda sam odustao pa sam onda opet počeo se baviti, eto me sad u Zagrebu. Razlikuju se puno, ako niko drugi odlučuje sam, može u svoju korist, ovak svak za svoj klub, odnosno za klub gdje igra. Znači igrači, članovi kluba i tako dalje. Ja i kolega smo igrači seniorske momčadi. Kolega je i trener i igrač seniorske momčadi i k tome smo mi treneri mlađih uzrasta. I nas dvoje smo još članovi uprave. Da, mi smo još 2 člana. Da. Znači, prilikom formiranja nove uprave uključeni su nekolicina igrača iz seniorskog dijela. Znači, mi dva smo u upravi, imamo funkcije trenera mlađih uzrasta i igrači smo seniorskog dijela. Znači da dosta obaveza, ali htjeli smo da to bude u biti između nas koji smo tu praktički skupa odrastali, kroz sve to živjeli, družili se, da znamo o čem se radi, kako stvari funkcioniraju, kako smo vidjeli da funkcioniraju u drugim klubovima gdje smo igrali. Znači, pokušavamo to sve spojiti, ukomponirati, da to sve bude čim bolje i čim da bude na kraju bolji rezultat. Ako govorimo o ruralnim sredinama, onda zapravo civilno društvo se svodi na župni ured i tamo gdje funkcionira nogometni klub na nogometni klub. I to su manje više nekakvi gabariti civilnog društva u nekakvoj ruralnoj sredini. Nama je to potpuno jasno. Jasna nam je funkcija kluba. Nije nam bilo možda jasno onog momenta kad smo preuzimali klub, ali sad nakon godine dana nam je potpuno jasno, potpuno je vidljivo da koliko je kvaliteta života viša onog momenta kad klub funkcionira u punom svojem kapacitetu i koliko je kvaliteta života možda niža ako klub ne funkcionira u svojem punom kapacitetu. Klub se bazira na jednom tipu inkluzivne politike u smislu da pokušava uključiti što veći broj zainteresiranih ljudi u sam projekt, odnosno u sam rad u klubu, tako da praktički ne postoje nikakve standardne hijerarhijske podjele, ti radiš ovo, ti radiš ono. Igraj Zagrebe! Igraj Zagrebe! White Angelsi se već dugo godina bave problemima azilanata, to jest tražitelja azila. I s njima smo organizirali razne nogometne turnire. Osnovali smo čak i malo nogometnu momčad u kojoj su samo oni igrali.
A Celestina, kako smo kroz priču saznali, on je bio profesionalni nogometaš, igrao je u prvoj srpskoj i prvoj crnogorskoj ligi. I pitali smo ga da li je voljan možda trenirati naš klub i rekao je da. Vidim ljudi koje ne igra nogomet, ali želi da igra i ljudi si, bez obzira odakle si ti, sve si opušteno, znaš. Mire, nema neki presim ili neki pada na tebe kao profesionalni nogomet, ljudi uvijek traži rezultat ili suješ na tebi ili neke mrznja, kužiš. Samo osjećam dobro prema ovoj ljudi, sve igrača, prema navijača. To je nešto možda u život nisam to vidio. Zbog toga nije zbog para 100%, zato sve zna da ja sam ovdje nije zbog para, nisam ja tražio ništa, ali važno je da ja želim da ono što ja mogu, onda sutra ja osjećam ponos da sam pomogao nešto. Ja bi ga želim u ovaj klub da postoje. Ovako klub da postoje, da ako svi klubu u svijet funkcionira ovako, onda na kraju možda doći vrijeme da nema više fasizam, nema više rasizam, nema. To, mislim, tako nešto bi ga ja želim da vidim na svijet. A ne samo ovaj klub, nego na veliki klub. Trenutno s nama treniraju i igraju samo 2 člana Porina. To je mjesto gdje su tražitelji azila. Prošle godine smo imali treninge u kvartu Travno koje se nalazi odmah pored Dugava gdje se Porin nalazi. I to je vrlo pogodovalo njima za dolaske na treninge. Tamo ujedno je u Dugavama i matični teren na kojem igramo domaće utakmice. Tako da su se prošlu sezonu dosta njih okupljalo. Znalo ih je na treningu biti po 6-7. Kloštar ima romsku zajednicu koja je nama na ponos i mislim da je to jedna specifična naša stvar koja nas čini, dakle kad govorimo o kloštranima onda dakle razmišljamo upravo na taj način, dakle razmišljamo o svima nama. Ono što mi pokušavamo sada u odnosu recimo na prijašnje godine kako se radilo jest da pokušavamo zadržati dakle tu djecu duže. Nadamo se nekako da će ta djeca između ostaloga razviti pripadnost prema tom klubu, a onda na kraju krajeva i da će im pomoći u smislu da i ovo selo doživljavaju zapravo kao svoje selo. Dakle, pokušavamo kroz nogomet na neki način tu djecu, neću to reći integrirati jer mislim da to možda neadekvatan termin, ali pokušavamo tu djecu zapravo osnažiti. Pokušavamo im na određeni način dakle, djecu učiti toleranciji, solidarnosti. Vama da organizirate nogometnu utakmicu treba minimalno 22 ljudi. To je ogroman broj ljudi koji morate organizirati. To je jedna prekrasna kolektivna igra. Nakon što smo preuzeli klub, mislim da smo puno više vremena posvetili djeci. I isto tako mislim da su utakmice posjećenije putem nekakvih i zabava i druženja koje smo organizirali, privlačimo ljude. Isto tako smo ovdje na igralištu organizirali jedan sportski dan sa djecom predškolskog uzrasta, dakle sa igraonicom, u sklopu igraonice, gdje su zapravo dečki iz kluba pomogli i održali tu taj sportski dan. Dakle, oni su ga vodili, trajalo nekakvih 2 sata i bilo je oko 70 djece. Imamo puno igrača iz okolnih sela, iz općine, znači Kozarevac, Prugovac, Suha Katalena, gdje se prevozi djecu na svaki trening i gdje i općina pomaže, puno je kod prevoza toga, a i uključeni su svi iz uprave kluba koji prevoze tu djecu i tako da je puno je na višu razinu dignuto nego kad je bilo prijašnjih godina. Mi zapravo tu ne radimo selekciju kao možda neki drugi klubovi u smislu da otpisujemo djecu koja možda nemaju zadovoljavajuću razinu nogometne vještine. Nam to zapravo nije bitno. Nama je bitno da ta djeca budu i dalje tu, bez obzira na njihovu nogometnu sposobnost. Ali nam je zapravo cilj tu djecu zadržati što duže u klubu i jednog dana kad oni zapravo dođu do razine
kad dakle, odlučuju o tome hoće li nastaviti sa nogometom ili neće, nam je bitno da oni provedu što veći vremenski period u tom klubu i da onog momenta, ako i prestanu jednog momenta i sa nogometom, da se oni osjećaju da je to ipak njihov klub i da su oni tu počeli raditi prve nogometne korake i da će jednog dana svoju djecu isto tako slati u ovaj klub. To je jednostavno jedini način da se osigura da klub bude ono što on zapravo treba biti, a to je centralno mjesto jednog društvenog života, jedne male zajednice kao što je Kloštar Podravski. Dosta ovih tih mjesta koje smo posjetili, to su većinom mala naselja u okolici Zagreba. Prvo im je bilo zanimljivo vidjeti strance, to jest Afrikance. Nisu navikli su naravno samo sa domaćim klubovima igrati u kojima nemaju prilike tako nešto vidjeti. A pogotovo Refugees Welcome i slične te antidiskriminacijske transparente. Pa ispočetka, ne znam, činilo mi se kao da su malo skeptični i tak nije im baš bilo svejedno, ali kad nas upoznaju jer navijači se tokom utakmica većinom zbliže sa svim domaćinima. I oni skuže da smo mi stvarno pozitivna ekipa i da volimo to što radimo i da i vide da se trudimo napraviti nešto novo, reagiraju pozitivno i čak mislim da nešto i nauče novo.